Prethodno razdoblje donijelo nam je brojne izazove. Pandemija je prouzročila promjene načina poslovanja svima, pa tako i HAKOM-u. Suočili smo se sa radom od doma, što je bio pomalo i šok za brojne naše zaposlenike. Digitalizirali smo poslovanje u većoj mjeri i to nam nije predstavljalo veliku prepreku, ali nam je zato donijelo novi motiv da nastavimo s tom digitalizacijom i u predstojećem razdoblju u onom što danas popularno zovemo novo normalno. Pandemija je naravno utjecala i na poslovanje operatora. Možemo izdvojiti kao pozitivnu činjenicu da su se oni vrlo fleksibilno ponašali prema privatnim korisnicima, pa i onima pogođenim potresom u Zagrebu, a isto tako i prema poslovnim korisnicima. Međutim, dogodio nam se značajan pad prihoda. Tako se prihodi u prvom polugodištu 2020. godine razlikuju od prihoda u prvom polugodištu protekle godine za cijelih 300 milijuna kuna. Ukupna ulaganja u elektroničke komunikacijske mreže povećana su u odnosu na prvo polugodište 2019. godine. Pritom su povećana posebno ulaganja u pokretne mreže, što procjenjujemo da je posljedica dodjele novih frekvencija u 2100 MHz i 2600 MHz području. Ulaganja u nepokretne mreže, a posebno u nove svjetlovodne mreže, nešto su smanjena i tu postoji veliki prostor za napredak u razdoblju koje nam predstoji.